Lijepo pozdravljam sve gledatelje, posebno gledatelje hrvatskog govornog područja. A na želju naših gledatelja sam u Franjevačkom samostanu Mostaru i lijepo pozdravljam Gladijana, Franjikota, hvala mi se Simanija. Uvijek hvala mi. Molim bi vas na početku da se našim gledateljima ukratko predstavite i možda gdje se ja sada nalazim. Zamožete ste koje dočasnike koje dolaze u Međugorje ili u Mostar, pa da vas navrate i da posjeti ovaj divan samostan. Franjački samostan Sveti Petre Pavla nalazi se u srcu Mostara, u jezgri starog grada, u blizini starog Mostar Tristanitana. Franjački samostan je ovdje bio i prije dolaska Turaka. 1563. godine je taj samostan srušen i 300 godina u Mostaru nije bilo katoličkih znaka niti crkve. Franjevci koji su tada djelovali u Mostaru, uglavnom i narod su otišli
na Jadransko more, tamo su gradili samostan. Zatim 1866. imamo prvu, dakle, kuću Franjačku Mostaru, a ovaj lijepi samostan kojim se sada nalazimo podignut je 1890. U ovom samostanu je i sjedište naše Hercegovačke Franjačke provincije, zatim župe Sveti Petra Pavla, arhiv naše provincije, ekonoma, zatim jedna velika knjižnica, a prije 4 godine ovdje je i postulatura. Pa daju, dakle, život samostalno i nakon dugo godina, dakle, 1945. imali smo ovdje teologiju i nakon toliko godina ponovo jednu odgojnu instituciju naše provincije i tam mladi, hvala Bogu, zvanja ima još. Sad imamo 8 mladića koji su u postulaturi, tako da su oni dali jedan novi šar života i života ovom samostalno. Nas u Franjevaca u samostalima sada 12 u habitu i ovih 8 mladića, dakle 20. Tako da, naravno, imamo i stari fratar koji sjeća da je samostalima oko 30 fratara. Ali i danas u jednom samostalnom u Evropi ima 20 jer je osoba, hvala Bogu, jer je lijep znak života ove zajednice. S tim da se već i za sljedeću generaciju čekamo 5-6 novih koji su prijavili. Tako da, mladom se već 4 godina dala samostalno život. Ovdje u samostalnu, dakle, osim župe, budući da je ovo nekada bila jedina župa u Mostaru do 1980. veliki broj ljudi dolazi ovdje na svete mise nedjeljom, tako da imamo više misara nedjeljom nego što sama župa ima župljana, zahvaljujući naravno tradiciji, zato što je bila jedina župa, ujedno ova crkva, stvar ovdje je bila stara crkva, ona je bila i katedrala do 1890. Tako da je nekako samostan daje jedan pozitivan val kršćanski, katolički u ovom gradu dugo, a nadamo se da će tako biti i u budući. Sa kakvim odnosili ste sa pravoslavnim i muslimanskom braćom? Dakle, rat je ostavio traga. Rat je bio, dakle, ovdje u Mostaru možemo gotovo 2 rata. Na prvom mjestu, dakle, Srbi, a tu je stvarno Bošnjaci i Hrvati, onda ponovno došao rat između Bošnjaka i Hrvata. Naravno, veliki ljudi je prognan, veliki broj ranjeni, veliki broj poginuo. Mi u samostanu želimo, jel, poput Svetog Franje, dakle, biti otvoreni svima i, na kraju, po evanđelju. I mogu reći, dakle, unatoč svim tim teškoćama koje su bile, da imamo zasada izvanredne odnose i s pravoslavcima, sa Vladimirom Bogorijem, a i sa njegovim svećenicima i sa samostanom njihovim u Žitomisliću, a isto tako i sa muslimanima u gradu. To moram pohvaliti, sada je prije 2 dana novi je muftija u Hercegovini, a i s njim imali smo kada je bio glavni imam u gradu Mostaru, ali i s drugim svima. Tako, a i jako židovska zajednica mala i s njom imamo predivne odnose. Tako da, što se tiče vjerskih zajednica Mostaru, mislim da oni prednjače i daju jedan to novi jedan duh i pečat ovog grada. Hvala lijepo. Sada bih vas zamolio da nam predstavite vaš lijep samostan Franjevački u Mostaru. Dakle, samostan ovaj Sveti Petar Pavla izgrađen je 1890. Odmah je u njemu bilo sjedište provincije, ali ujedno ovdje, osim sjedišta provincije, imali smo i Franjevačku teologiju koja je otvorena 1895. I to je bila prva visokoškolska institucija u Hercegovini. Nažalost, ta institucija je zatvorena, srušena 1945. kada je naša gimnazija na Širokom Brijegu. Tako da smo mi jedno vrijeme baš bili te godine ubijeni 66 tisuća Franjevaca, tako da smo baš proživljavali velike krize 45. a oni koji nisu ubijeni veliki broj otišao u zatvore. Zahvaljujući Franjevačkoj provinciji Bosne i Srednjena, koja je naša majka provincija, koja smo se mi kao najmlađa ćerka odvojili, oni su nam baš pomogli poslije Drugog svjetskog rata, frati kao svjedoče starijim, čak oni nisu primali svoje da bi mogli primiti naše đake, bilo u Sjemljenište, bilo u novicijat, Kraljevi Sutjeci, bilo u teologiji. Tako da, zahvaljujući Bosni Sjemljeno, napravo Božem duhu, da je Bog zvao je poslije mladića, veliki broj, tako da kažu da se jedne godine prijavilo 100 mladih da htjelo biti Franjevci, međutim, mi nismo imali jednog mjesta, ono što bi moglo Bosna Sjemljena pomogla, a veliki broj otišao u druge redove i u cijeloj Hrvatskoj.
Nalazimo se u Franjevački knjižnici u Mostari. Lijepo pozdravljam Fra Ante Čara. Hvala Isusi Marije, Bog vas živio. I uvijek drago je da smo se sreli. I meni drago da smo mi vas sreli. Ja bih vas zamolio da nam ukratko predstavite vašu knjižnicu i vam predajem riječ, mislim da je to najbolje. Franjevačka knjižnica Mostar nalazi se u Franjevačkom samostanu Svetoga Petra i Pavla u Mostaru. Dakle, naša provincija je samostalno počela živjeti 1844. godine. Prvi je samostan na Širokom Brijegu, a drugi na Humcu, u kojem ste također bili. E sada smo ovdje u Mostaru, koji je napravljen 1890. 5 godina poslije, u jesenjem semestru, dakle u zimskom semestru, je u samostanu utemeljena Franjevačka bogoslovija. Prva visoka škola u gradu Mostaru i uopće u Hercegovini. Takva škola treba knjižnicu. Tako kad govorimo o Franjevačkoj knjižnici u kojoj se vi sada nalazite, za nju velimo da je ona središnja knjižnica Hercegovačke Franjevačke provincije, a nastala iz potreba teološkog studija. Cijelo svoje vrijeme, do danas, je proživjela ono što je i samostan proživio. Dakle, Prvi svjetski rat, Drugi svjetski rat, Domovinski rat. Cijelo svoje vrijeme ona nije služila samo fratrima, nego su je fratri tu imali da bude i na dobro našeg naroda i drugih ljudi kojima je trebala knjiga i nikada Franjevačka knjižnica, vrata Franjevačke knjižnice u Mostaru, tim ljudima nisu bila zatvorena. 2005. godine, dakle nakon što je prošao Domovinski rat, nakon što smo malko došli k sebi, srušena nam je o njemu crkva, samostan je bio jako oštećen, knjižica se sačuvala tako da je na prozore stavljene su plate metalne sa vrećama pijeska, jer pristupili smo jednoj stručnoj obnovi Franjevačke knjižice Mostar, kako bismo ju imali za sebe, a još više to radimo kako bismo je otvorili prema gradu Mostaru i svekolikoj javnosti, jer Mostar je sveučilišni grad koji ima danas na jedinom sveučilištu na hrvatskom jeziku i nastavnom programu u Bosni i Hercegovini ima blizu 20.000 matrikuliranih studenata, a jedne prave knjižice grad zapravo nema, možda je ova je sigurno najveća, dakle jedna među većima u Bosni i Hercegovini. U knjižici imamo vrijedno blago, dakle raru, do 1835. i te su nam knjige, dakle na obnovi Hrvatskom državnom arhivu. Imamo stariju knjigu, njih imamo između 8 i 10 tisuća, dakle to je do 1900. A poslije toga smo sada na unosu u računalnu bazu nove knjige. Mi računamo da imamo oko 100 tisuća jedinica, ali to svaki dan i povećava. I ono čime je knjižica jako zadovoljna je zbirka periodike koje imamo oko 3.500 naslova i rekao bih nema područja, dakle, niti interesa periodike koju ne zastupa Franjevačka knjižica u Mostaru. Od te 2005. godine mi smo obnovili prostor i po računalnom programu, dakle, unosimo knjige u knjižicu. Mi se ovdje nalazimo u čitaonici knjižice koja ima 10 stolova, jeli, i tamo preko 4, a ovaj prostor je zapravo bio dnevni boravak samostana, jer knjižica prije bila u podrumu, ispod nas. Sada je i u podrumu i u parteru istočnog krila samostana. Ovdje su 1945. godine, ovaj prostor, dakle dnevnog boravka samostana, došli partizani, uzeli su našega oca provincijala, jer je provincijala tu od 1892. jeli, gvardijana i još petoricu fratara, zato nismo onda na ona gdje su bila prije vrata ulaz, nismo stavljali onoga vrata, nego smo stavili reljef, jedno sjećanje njih. Odveli su ih, mučili, ubili, bacili u rijeku Neretvu. Dakle, od tog 14. veljače 45. se njima gubi svaki trag, poslije saznamo za ovakvu jednu istinu i oni su pribrojeni ovome tužnom i velikom broju za našu provinciju, 66 ubijenih hercegovačkih Franjevaca. Dakle, dio njih je također ubijen u Maclju, dakle u župi Đurmanec, dakle u selu Fruki je 2005. godine su dakle posmrtni ostaci ekshumiranih, dakle iz Lepe Bukve, dakle pohranjeni tu strojica naših fratara, dakle od ovih 66.
je izgledala naša franjevačka knjižica, dakle, prije obnove. Bila je samo ovdje u parteru, dakle, sve su police bile od drveta i onda se kroz njih prolazilo do kraja. Ona je bila uređena, kako su i uređivani, jel tako, srednjovjekovne franjevačke knjižice, dakle, koje su imale jedan svoj način, dakle, poznati pojam u knjižničarstvu franjevačkih knjižnica. I onda smo mi te knjige izdvojili na drugi kat gore, preuredili smo prostor i sada knjižica izgleda ovako kako jest. Dakle, ovo je jedna dosta vjerna slika franjevačke knjižice Mostar kako je izgledala recimo 80-ih godina prošlog stoljeća. Evo, to su ulazna vrata u dnevni boravak samostana. Dakle, svaki samostan ima svoj dnevni boravak gdje se fratri moraju po propisu, po reguli, sastati dva puta barem na dan i na večer biti skupa. Tu bi pili recimo ujutro i poslije podne kavu i tako čakulali, razgovarali. Ovdje su 14. veljače, dakle kada je oslobođen grad Mostar od partizana, došli partizani kroz ova vrata, tu sve frate stavili unutra i onda se između njih uzeli našeg oca provincijala, dakle kome je tu reljef, gvardijana, dakle fra Leo Petrović, fra Grgo Vasilj, zatim frate u mirovini, dakle fra Bernardina Smoljana, fra Rafu Prusinu, fra Jozu Bencuna, župnika, aktualnog jednoj župnoj zajednici u Hercegovini, fra Kažimira Bebeka, i najmlađi među njima je bio profesor hrvatskog jezika na Franjevačkoj klasičnoj gimnaziji na Širokom Brijegu, fra Nenad Venancije Pehar. Dakle, izdvojili su ih od vratara, na ova su ih vrata izveli, pred crkvom, pred samostanom su ih tu gdje ste vi ušli unutra, vezali žicom, odveli, mučili, ubili i bacili u rijeku Neretu. Dakle, ovih sedam, mi ih zovemo mostarskih vratara, jer čini konačni broj ubijenih hercegovačkih franjevaca od 66, dakle, uglavnom, samo su dvojica ubijena u tijeku drugog svjetskog rata, 1942. i 1944. a svi su drugi, dakle, iza dana oslobođenja mjesta gdje su se nalazili 1945. godine. Mladi akademski kipar, dakle, Toni Marić je u ovom reljefu predstavio raspetoga Krista, ali koji se već kao pobjednik smiješi, dakle, koji je pobjedio smrt, i oko Krista su, dakle, portreti, reljefi ubijenih mostarskih fratara na čelu sa Leom Petrovićem, jer su bačili u rijeku Neretu. Dakle, Kristov križ se dole u donjem dijelu prelazi u rijeku Neretu. Kao knjiga se može prelistati, jel? I sada su tu unutra, dakle u kompaktu se nalaze se knjige koje su već unešene u računalo, dakle one su ovdje, dakle knjižičar ovdje dolazi i uzma knjigu, onu koju traži netko. Okolo je tu periodika, knjige koje su u paketima, to su, evo, na talijanskom jeziku, dakle, ono još čekaju unos, pa na njemačkom jeziku, nema, ima skoro ono najrazličitijih jezika na svijetu, jel? Knjižica nije poznavala nikakvu barijeru, niti za jezik, niti za pismo, niti za sadržaj knjige, jel? Dakle, sve UDK brojeve zastupa. Evo, tu su, dakle, okolo smo sve stavili ove periodiku. Dakle, tu. A ovdje je u ovim najstarijim kompaktusima, tu možete pogledati sada. Evo, tu je ova, to što sam vam govorio, Betu Stiora. Dakle, ova knjiga još zahtijeva, ona je tehnički oštećena i napravili smo jedan projekat kako ju obnoviti. Dakle, ali ona kemijski nije načeta. Kemijski načete knjige se nalaze u Hrvatskom državnom arhivu na obnovi. Dakle, sad tu smo napravili projekat kako sada, dakle, popraviti taj dio tu,
kako očistiti kožu, kako očistiti karton, kako neuvezanu knjigu sada uvezati. Dakle, na 3500 primjeraka Vetus Tiore smo napravili jedan tehnološki projekat kako to uraditi, baš za našu knjižicu. A inače, ovdje knjižica ima sve uvjete, dakle, relativnu vlažnost zraka od 45%, održavamo odvlaživačima i navlaživačima, stalnu temperaturu ima od 18 do 21 stupanj, zatim ima protipožarnu, protiprovalnu, dakle, zaštitu, a ima i ove kompaktuse, koji su uvijek na kraju vremena se onda oni zatvore, jeli? I onda oni imaju prvotnu zaštitu i od vode i od požara, dakle, za knjižicu, ne mogu je skroz zaštititi. Rekao sam, Franjevačka knjižica Mostar ne poznaje barijeru niti jezičnu, niti pisma, niti sadržaja. Tako i iz slovenačke ili slovenske provenijencije imamo blizu 100 periodike, časopisa. Normalno da je Domovinski rat, dakle, prekinuo mnoge komunikacije. Dolaska, dakle, sljedećih brojeva tu, mnoge su se nastavile. I jako puno knjiga već unečenih u bazu na slovenskom jeziku i mnogo onih koje još nismo obradili. Ja sam fra Josip Vlašić, župnik sam župe Svetih Petra i Pavla ovdje u Mostaru. Sada se nalazimo u kapelici Svetih Petra i Pavla, u kapelici pri Franjevačkoj crkvi i Franjevačkom samostanu ovdje u Mostaru. I u ovoj kapelici mi, fratri, svaki dan slavimo svetu misu i ona je posebno omiljeno mjesto za sklapanje sakramenta braka za mnoge bračne parove ovdje iz okolice Mostara. Također u ovoj crkvi svake subote slavimo također i obred krštenja naših novih članova župne zajednice. Župa Svetih Petra i Pavla u Mostaru sve donedavno bila je jako velika, međutim u posljednjih 20 godina, kako bi se pospješio pastoral vjernika, Mostar je podijeljen u nove župe. Sada naša župna zajednica broji negdje oko 5,5 do 6 tisuća vjernika, točne podatke ne znamo što se tiče gradskog dijela župe. Najveći dio vjernika naše župne zajednice živi u dva prigradska naselja, to su naselje Rodoč i naselje Jasenica. Rodoč broji 800 obitelji kršćanskih, Jasenica negdje oko 400 kršćanskih obitelji i sve skupa u ta dva mjesta živi oko 4100 naših vjernika. Osim ove naše župne crkve i ove kapelice, mi također slavimo svaki dan, kao i svake nedjelje, svete mise u tim naseljima, u našim područnim crkvama u Rodoču i u Jasenici. U Rodoču je velika crkva koja je izgrađena, ali nije završena, baš ovih dana počinjamo gradnju zvonika. U Jasenici je također jedna crkvica koja nije baš velika, ovih dana smo je proširili i Bogu hvala, ona je još uvijek, iako smo je proširili, pretjesna. Što se tiče vjerskog života u našoj župnoj zajednici, postoje različite skupine vjernika s kojima mi, da tako kažem, produžavamo naše pastoralno djelovanje uz onaj redoviti vjeronaučni pastoral, pastoral sakramenata. To su različite skupine. Tako imamo veliku molitvenu zajednicu karizmatsku, koja već dugi niz godina ovdje postoji. Također imamo vrlo živu zajednicu Franjevačkog svjetovnog reda. Uz to je tu prisutna u dobrom broju i Franjevačka mladež. Svake srijede održavaju se susreti za mlade i tu su većinom mladi studenti, budući da je Mostar studentski sveučilišni grad. Uz to imamo i pokret Majke Božje Tribut Divne ili Šenštanski pokret, također prisutna jedna zajednica vjernika koja nasljeduje ignacijansku duhovnost, odnosno prakticira ignacijanske duhovne vježbe. Uz sve to pri našem samostanu
djeluje jedna skupina ljudi koji se liječe od različitih ovisnosti i imamo i skupine djece koja dolaze tu kod nas na vjeronauk i u tom pastoralu pomažu nam časne sestre Franjevke kao i vjernici laici koji su inače po svojoj profesiji, da tako kažemo, vjeroučitelji i rade kao vjeroučitelji u svojim školama. Hvala. Koliko je udaljen Mostar od Međugorja, pa koliko ima utjecaj Međugorje u Mostaru, početku ukazane, pa do danas? Dakle, Međugorje je počeo 1981. godine. Naš samostan od same se crkve se to jako Međugorje možda 25 km udaljen. Neka val duhovnosti Međugorja se širio malo pomalo na sve župe u Hercegovini. Tako da nema župe Hercegovine koja nije dotaknuta ili valom pobožnosti ili odlaskom u Međugorje molitvu podršašće. Tako i Mostar. Zahvaljujući, naravno, jer budete tamo djeli naši Franjevci, fratista je provincija, da su iz ovog samostana uvijek pomagali dan danas, ali bez obzira, dakle, ima neka solidarnost u našoj provinciji, ne ovisi Međugorje samo oni Franjevci koji su tamo sad imenovali, mi se često mijenjamo, tako da smo svjesni da moramo i iz tog razloga praktično biti solidarni jedni s drugima i pomagati. Tako da, zahvaljujući onima koji su ovdje pomagali, a zatim moram reći da je utjecaj na broj mladih ljudi. Osobito to vidljivo je kad se slavi obljetnica u Međugorju, večer prije ko prođe, jel, to je rijeka mladih jel, koji tu noć kod dočasne pre Međugorju. A i često svake nedelje možemo vidjeti veliki broj ljudi koji odlaze pre Međugorju. Tako da Međugorje ostavlja dobar pečat i u Mostaru. A sada opet je novi val, veliki broj kod dočasnika koji dolaze u Međugorje, dođe u Mostar, jel, normalno Stari most je poznat jer je stavljen na listu UNESCO-a i to davno uvijenu propagandu, pa veliki broj dočasnika, ako ne svi, dođu u Mostar vidjeti Stari most, a na ujedno budete ovdje ta točka blizu, samostan, veliki broj navrati i u samostan, jer slavite svetu misu ili razgledate samostan. Kako se Sveti Franjo borio protiv Krivogjene? Dakle, krivo vjerje uvijek će biti. I vjera i krivo vjerje idu zajedno. Međutim, Sveti Franjo mislim da je izabrao jedan put, jel, vanđenja. I mislim da je to jedini put. Naravno da mi uvijek imamo u sebi ljudskoga i prirodnoga, da bi nekad možda htjeli na brzinu, nasilno, nekada, jel, se može dogoditi da mi propovjedamo evanđelje na neevanđelski način. To bi isto bilo kao da bi cvijeće čupali da brže raste. Tako nekada možda se nama čini da bi mogli nekim drugim sredstvima. Ipak, jer ostaje, bez obzira koliko to izgleda sporo, kao što mislim se konaj kvasac, jer izgleda sporo, ali je kupasa. Tako sve te Franjo izabrao radikalno življenje evanđelja. I to je jedini i možda i novoj evangelizaciji koju se govori. Naravno da su tehnike dobre i ono sve što ljudi spoznaju, međutim, za nas kršenje, ipak je što Sveti Franjo pozivao svoju braću, živimo evanđelje radikalno. To je jedini, po mojem sudu, pravi način. Bez obzira koliko nama izgledao težak, koliko izgledao spor, možda nekad bi mi to htjeli brzati da bi bilo išto, ali ne ide. Ipak, jer evanđelje ima svoje zakonitosti koje nisu nekada po našim mjerima, našim ljudskim planovima, ali evanđelje ostaje temelj i jedini put koji Sveti Franjo izgleda. Kako vidite kao svećenik, kao vladin, omladino, obitelj o ovim časim, teškim čara vremenima, ali na jednoj strani i u jednoj ovakvi mješoviti družbi? Dakle, situacija je teška ekonomska što se tiče Bosne. Međutim, mi u Bosni imamo različite teškoće osim ekonomske. Sad možda nije sam ja pozvan na govorim o policiji, međutim ovdje mi Bosna nije riješena ni politička pitanja. I ona okupiraju i troše puno snage i energije. I dok se ona ne riješe, ona ekonomija nam opada svaki dan, gore,
krize postoji u drugim državama. Međutim, ne bi trebala biti toliko kriza da smo mi riješili osnovna pitanja. Međutim, dok se god ne riješi osnovna pitanja, malo se mi bavimo ekonomijom, možda izgradnjom svojih zajednica, mislim na sva tri naroda. I evo, mislim, nadamo se da će jako, jer hoće se pomalo da se rješenje tih problema. Tako da, ljudi se nalaze često u cijeli znanje i u tjeskovi. Veliki broj mladih ljudi ne radi. I čim on ne radi u 30. 35. 40. godine, nekako izgubi životni pravac jednog dana, ali i svog života, pa i normalno se gotovo pojavio se u teškoće osnivanja obitelji i različitih problema. Mislim da smo tu svi odgovorni, i mi u crkvi, a i u društvu, da svi može pogurati preko točke, da nekako se vrati nada ljudima i pokušavati da podsjeti ljude da se ne zatvaraju u sebe, nego da pokušaju se udruživati. Ono što nekad mi je pali na pamet prije Drugog svjetskog rata, u stvari bilo toliko udruga, možda posebno nama katolicima i Hrvatima fali, dakle, te organizacije kroz udruge, kroz djelovanja, možda obiteljske udruge. Najopasnije je kad se čovjek zatvara u sebe, probleme koje ne može sam riješiti, možda u svom stanu, u svom domu, on je mučen. Sad tu baš trebamo evanđelskog kvasa, da nas nekako potakne sve na jednu aktivnost volju. Što bi na kraju mislili poručili našim gledateljima? Prvo, da je prepoznana, želim svima puno Božje blagoslova i u života i rasta i s evanđeljem, a drugo je sve onim koji budu putovali prema Međugorju, prema Hercegovini, prema Bosni i Hercegovini, bit sam drago da posjete i naš vaši samostan u Mostaru, očekujem ih od otvorena srca. Kako ste vidjeli, gledatelji ste svi dobrodošli. Ja bi se mojim srca zahvalio za prijem, za riječi što ste i misli, što ste podelili s našim gledateljima. I neka vam dobri Bog na nebo naplati za sve dobro što radite i činite za ove ljude. Hvala lijepo. Hvala lijepo. Bog vas blagoslovi. I poslovili se budemo sa Mostara, sa Hvalim Isus i Marijom.